Mi smo svi ovdje iz skupštine, znači tajnička skupština, na mailove dobili prije 10 dana ili 7 dana, dobili smo revizorsko izvješće za županiju Zapadnu Hercegovačku. Imali smo ga prilike vidjeti ili pogledati, moram istinu biti, onako površno sam to pogledao i na stranicama Ureda za reviziju i preko ovoga maila. I znači, moja inicijativa i ne inicijativa nego zahtjev, znači ne zahtjev je predsjedniče skupštine i predsjedniče vlade da održimo tematsku sjednicu, znači da ta tematska sjednica bude revizorska izvješća institucija u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, to je županija, to su rudnici boksita, jedni i drugi, to je Zavod zdravstvenog osiguranja i služba za zapošljavanje. Gledaj, mogu nam koristiti kao izvješće. Znači onda mogu koristiti. Ja ću naravno steo jedan primjer, svih nas ću pitati. Ako neko zna, nek mi kaže, jer ja ne znam. Ko je u 2023. godini dobio plaću 6.872 marka? Jel vi predsjedniče vlade znam? Ministrice financija, znate li vi? Sudar je tu šta mislim da je... Znači 6.872, oni su formirali neki, i neki sindikat su tamo formirali. A najniža plaća je 748 maraka, to je 9,5 puta u našoj županiji. Znate koje su to diskriminacije i ne znam šta su ovi toliko presudili, pa da baš imaju ovoliku plaću, što je najviše plaća. Pa, evo, trebalo bi se mi s time upoznati, znači ima tu još stvari u kojima trebamo nešto imati. Evo, ministar unutarnjih poslova, vi imate mogućnosti temeljem pravilnika iz 2019. godine i zakona o ministarstvu unutarnjih poslova nagraditi, znači, službenike i namještenike sa 10, 15 i 20% što to činite, mada je to nezakonito, to se ne slaže, znači, sa zakonom državnim službenicima i namještenicima u tijelima državne službe. Od to visini dodatka na plaću, o tome samo može odlučivati koji je to vlada, nikako vi. Pa evo to, i to je revizija. Pa ja sad volim da znam da li su to neki službenici i namještenici koje vi protežirate ili, ne znam ja, bliski su vama, pa ih dajete i šta su oni radili pa da im povisite plaću za 20, što to ne može raditi i službenik u skupštini ovdje, što je to nemoguće na gospodinu Jeliću da on to nekome u svojoj službi ovdje povisi i plaću, nego baš tako u MUP, a da ne kaže u upravi, jel, gdje je posebna priča. Evo to je, iz tih razloga, kažem, tamo ima spomenuto jako puno stvari. Evo recimo, tamo ću spomenuti, spomenuću tamo recimo da je naknade povjerenstvima u Ministarstvu financija isplaćene, čini mi se, 319.000 maraka. Od toga 254.000 maraka su dobilo povjerenstvo koje otprilike izdaje tamo rješenja suglasnosti procjene vrijednosti nekretnine. Kad mi kupimo nekretninu, pa oni procjene na to vrijede, pa se njima to plati. Sad me zanima, 254.000 maraka je za godinu dana dobilo povjerenstvo. Ok, ja neću reći da oni nisu radili. Znači, kad su radili? U koje vrijeme? Je li to stalno isto povjerenstvo? Troje ili petero ljudi dobije 254.000 maraka. Znači, koliko to novaca? Petero ljudi, oni su povjerenstvo, procjenili oni da ova sala vrijedi, ne znam, 200.000 maraka i temelju toga neko treba uplatiti, njima ide 90% te uplate, a na proračun županije 10%. Evo mene zanima ko su ljudi u tom povjerenstvu, koliko su nam plaćali, možemo u tom povjerenstvu biti ko na listi u sudu, znači mi smo vještavaci, pa da poziva sad će ovo, znači da nas je malo više ti dobije, da nas dobije bar 10 i 250 tisuća, a mi je troje. Onda ja se gledam, pa onda možeš otići kući, kad doći možeš, dobiješ jubilarno, dobiješ, kad si bolestan, ma strava, ovo samo se ovdje, mi smo samo napravili kako počerupati ovaj proračun, to je nevjerovatno. Evo, i to bi bilo značajno pogledat. Nisam ulazio tamo u detalje, ali zato kažem zahtijevam tematsku sjednicu i svi koji su zainteresirani da dođu na ovu sjednicu. To je jedna stvar. Druga stvar, kad sam pročitao, nekoliko puta sam to pročitao. To je znači izjava rukovodstva
izjava rukovodstva prema uredu za reviziju na ovu obavljenu reviziju. Ja ne znam ko je pisao tu izjavu rukovodstva, a vidio sam na stranicama ureda za reviziju federacije da ste vi ministrice, čini mi se, potpisnik. A ovdje je dao me mail što nam je poslao iz Skupštine, pa na ovim prvim strancama vidim da je potpisnik predsjednik Skupštine. I onda izvješće financijske revizije napisano na čistom hrvatskom jeziku, vidio sam tamo bio određeni inspektor, taj kako se zove, gospodin Bukovač napisano. A ovo izjava rukovodstva napisana je ni na kakvom jeziku, ni na kakvom. Kaže financijskom revizijom, pa financijski izvještaj, pa financijskom izvještavanju, pa financijskim izvještajima, pa opet financijski izvještaj i tako dalje, kada preduzeli smo neophodne aktivnosti, koji je nazivio sve riječ, preduzeli smo neophodne aktivnosti radi sprečavanja prevara i zloupotreba. Kada je rukovodit se principima racionalnog trošenja javnih sredstava i obezbjeđivanja najboljeg kvaliteta nabavljenih roba i usluga. Pogledajte, ministrice, ja baš ne bi se s vama složio. Ne bi se s vama složio. Mi imamo ovdje, ja sam vidio ovdje gdje se ministar u svom tamo donošenju zakona na deklaraciju koju je doma skupština 15 godina. Znači, mi moramo pisati Ustav Županije Zapadno-Hercegovačke, je rekao koji je članak 10, koji su službeni jezici, znači ovo nije forma. Ovo, znači, mi, niko nama ne smije, da mi kaže da smo poduzeli, da smo umjesto objediđivanja, da smo osigurali. Ne trebate li ti gledati, ja sam što sam propao uzeti. Ja bi, da sam naša gospodina iz Hrvatskog reda prezentovali. Sve transakcije su evidentirane, računovodstvene evidencijama i prezentovali. Mi pišemo ovdje budžet, a u cijelom revizijskom izvješću piše na proračun. Izvješće napisano na hrvatskom, a izjava rukovodstva napisana na bivšem jugoslovenskom jeziku. Evo toliko. To naša ministrica kaže, mi dobili formular na tom jeziku. Neće ga popunjavati. Znači, deklaracija ustavno položaju Županije Zapadno Hercegovačke. A kako se ovaj mladi ministar pozvao na to tamo u ovome malim izmjenama zakona. I upravo Hrvatska stranka prava 30.000 naraka od Jugoslavičara dobila je kaznu što je istakla grb Hrvatske stranke prava i HOS, znači amblem HOS, postrove koje su ravne Bosnice. Evo Blaž Kraljević, vaš ušak, na kojega se vi ponosite. Evo, bio je i u sastavu zapovjedništva Armije BiH. 30.000 maraka su nas ti kazali da je to plašenje ovih Srba, Židova, ne znam ja, ne Hrvata, tako da zastrašivanje. Znači, ljudi se stavili u obranu 90. i uporedili nas tamo u tom njihovom dopisu da je HOS i ovaj grb jednako, znači 41. do 45. isto što je početkom 90. godine kad se pojavilo. Mislim da će to biti jedan konačni tema na Hrvatskom narodnom saboru, predsjednik Vlade stranke pravi na tiskovnu konferenciju i to izjavno, ali Suvada Ramutović je tamo vidio, sam ja tako vam izvadi iz ove Wikipedije, tamo to članak i unio je tamo u to rješenje. E zato što ovdje kaže, trebamo braniti, mi to naše. I isticati, ne nekoga provocirati, to je naše, mi poštivamo njihove, ali majke Bure ne poštio naše. Ako ćemo se mi postaviti drugačije, onda će, naravno, oni tiho ući na ove prostore, a nas neće biti. A to nam nije cilj, ja se nadam. Ja samo probajte odgovoriti na pitanje od zastupnika Jurišića o plaćama i naknadama sudaca i tužitelja. Ja samo reći da znači da su njihove plaće i naknade propisane federalnim zakonom o plaćama i naknadama sudaca i tužitelja, gdje je tamo predviđeno da se njihova plaća i povećanje plaće uspoređuje sa prosječnom federalnom plaću. Tako da oni svake godine može imati povećanje u odnosu na federalnu plaću. Tako sa povijest godine imali čini mi se 12,5%,
Dok da sve ostale proračunske korisnike, vlada na temelju svojih odluka donosi kolika će biti osnovica i povećanje iste. Eto, to je.